Neobična priča o izgradnji mrtvačnice na trgu u Gorici Svetojanskoj proljetos je nakratko zainteresirala hrvatsku javnost. U međuvremenu je pomalo zaboravljena, a oporbene stranke iz Jastrebarskog tuže se na medijsku blokadu. Reagirali su hrvatski laboristi iz Jaske, oštro se protiveći toj ideji. Mrtvačnica na trgu. Kad se ta priča iz Sabora proširila širom zemlje, okrutni novinski komentatori su je naslovili. Investicijski ciklus u Hrvatskoj kreće proširenjem grobalja i izgradnjom mrtvačnica. Je li to novinarsko pretjerivanje? Naravno da nisu bili okrutni, jer svi znamo da je u svibnju mjesecu ove godine Vlada Republike Hrvatske uputila u prijedlog u Sabor zakon o izmjeni i dopuni zakona o grobljima, koji je naravno i usvojen, i tim zakonom se pogodovalo direktno izgradnji ove mrtvačnice koja je sad ovdje u izgradnji, a tim se pogodovalo direktno projektu koji je zamislio i sada ostvaruje bivši gradonačelnik grada Jastrebarskog, a sada ministar Mihael Zmajlović. Žurba je u Gorici Svetojanskoj bila velika. U 7. i 8. mjesecu ozbiljno je razrovan brijeg ponad groblja. Poanta priče je ta da mrtvačnica je ovdje potrebna svima i niko nije protiv te mrtvačnice. Veliki radovi u malom mjestu mogu izazvati neobično velike probleme. Pa tako vatrogasna vozila traže neprikladan smještaj jer do svojih prostorija ne mogu. Pa evo, dok smo dolazili ovdje po cesti vidjeli smo navalno vozilo jedno vatrogasno u dvorištu nečijem, ja ne znam čijem. Očito vatrogasci su se snašli pa bar su iskoristili vremenski trenutak pa su izvezli vatrogasna vozila iz garaže da barem nekako im budu na raspolaganju u slučaju potrebe. Dok se neka inspekcija ne zapita što vatrogasna vozila rade u dvorištima, sva ostala tijela i inspekcije šute. Mrtvačnica se uporno gradi bez potrebnih papira. Prema studiji Arhitektonskog fakulteta iz Zagreba bile su 3 mogućnosti izgradnje mrtvačnice u Gorici Svetojanskoj. Nije teško pogoditi koja je izabrana. Pa naravno da nije jasno, jer se treba postaviti pitanje zbog čega Zmajlović forsira ovdje lokaciju koja je potpuno neprimjerena, jer na tom gradskom trgu ovog mjesta se održava i proštenje koje je najveće u ovom dijelu sa par tisuća ljudi. Sad se postavlja pitanje kako će to izgledati u budućnosti gdje će se proštenje održavati uz mrtvačnicu, znači ni primjereno nije. One koji grade ne zabrinjava ni mišljenje Zagrebačke nadbiskupije, pa ni resornog ministra graditeljstva koji navodno nije oduševljen čitavom pričom. Graditelji su izgleda uvijek jači. Jesu li graditelji uvijek jači, reći će nam i moj današnji gosti. S nama u studiju je Željko Kovač iz Hrvatskih laborista. Dobar dan, dobrodošli. Tu je i zamjenica ministra graditeljstva Anka Mrak-Taritaš. Dobar dan i vama. Evo, je li vaše ministarstvo protiv izgradnje ove mrtvačnice? Pa teško da ja mogu reći da je ministarstvo i za ili protiv. Mi kao ministarstvo radimo zakonodavne okvire, zakonodavne uvjete i u odnosu na prostorne planove dajemo okvire pod kojim se nešto može graditi ili ne. Dakle, Zakon o grobljima omogućuje da se mrtvačnice grade izvan prostora groblja i jednako tako uvjet koji mora biti ispunjen je da to bude planirano dokumentom prostornog uređenja, prostornim planom. U konkretnom slučaju prostornim planom koji je prošao proceduru javne rasprave je mrtvačnica planirana i njena izgradnja je planirana izvan prostora groblja. Gospodine Kovač, vi se oštro protivite ovoj izgradnji, naime čak tvrdite da je to nelegalno. Tako je, mi se oštro protivimo izgradnji mrtvačnice na mjestu na koje se ona sada pokušava izgraditi, zbog toga što ne samo mi, već i velika većina mještana Gorice Svetojanske smatra da je to mjesto za mrtvačnicu potpuno neprimjereno ili je protivno svim civilizacijskim, vjerskim i tradicijskim običajima, ne samo toga kraja, već i mogli bi reći općenito, zbog toga što će biti, ako se u tome uspije, mrtvačnica na glavnom trgu Gorice Svetojanske jedinstveni slučaj lokacije mrtvačnice na takvom mjestu.
Je li to jedinstveni slučaj na takvom mjestu? Pa ne bih rekla baš da je jedinstveni slučaj. Vi imate u Hrvatskoj niz slučajeva gdje su mrtvačnice izvan prostora groblja i na pojedinim trgovima u blizini i crkva. Ono što bih ja htjela samo ponoviti, a to je da je ta lokacija mrtvačnice planirana prostornim planom. Prostorni plan je bio na javnoj raspravi i na javnoj raspravi ljudi koji su participirali, mogli su participirati svi građani jesu, nije bilo nekakvih primjedbi u odnosu na to. Ali ono što još jedanput ponavljam, mi kao ministarstvo nismo ni za ni protiv. Mi stvaramo zakonodavne okvire koje onda lokalna razina koristi i sukladno tome izdaje odgovarajuće dozvole i provodi ih. Gospodine Kovač, zašto onda nije bilo, evo čujemo, ako je bila javna rasprava, zašto ste se vi pobunili tek sada? Znači li to da se niste pobunili prije i što je to što vas toliko kod te mrtvačnice smeta? Pa ima tu zapravo više problema za koje ja smatram da ova emisija je prekratka da bi se mogli objašnjavati. Međutim, kada se govori o javnoj raspravi, javna rasprava je provedena, to je sigurno. Međutim, u toj javnoj raspravi sigurno nisu sudjelovali svi koji su mogli sudjelovati iz samo njima poznatih razloga. Međutim, to da mrtvačnica ima i u drugim mjestima van groblja, meni nije poznato zbog toga što je Zakon o grobljima koji je omogućio izgradnju mrtvačnice u Gorici Svetojanskoj promijenjen tek proljetos, čini mi se u 4. ili 5. mjesecu, jer je takva izmjena da bi se mrtvačnica mogla graditi van groblja upućen u hitnu saborsku proceduru. Mi pretpostavljamo da bi se pogodovalo gospodinu Zmajloviću da bi upravo mogao sagraditi jedan takav projekt o kojem je planirao već 4 godine. Je li istina da se tako ubrzano mijenjao prostorni plan? Je li on sporan? Njegova takova brzinska promjena, možemo li to u Hrvatskoj raditi kako kome padne na pamet? Dakle, nije to baš tako. Svi znamo kako je napravljen Mirogoj i mrtvačnica na Mirogoju je izvan granice groblja. Dakle, u neposrednoj blizini groblja, ali izvan granica groblja. Ono što je bio problem, dakle, Zakon o grobljima do 2004. je omogućavao da se mrtvačnice grade izvan granica groblja, a Zakon od 2004. na ovamo je rekao da se mora graditi na ograđenom prostoru groblja. I onda je nastao problem koji se iskazao u nekoliko puta, a to vam je problem nasilja s više vjera. Jer pojedina vjera nisu bili skloni tome da svoje mrtve ispraćaju s mrtvačnice koja je bila na nekom drugom groblju. I nama su u prostoru, ono što moramo znati, riječ je o nekakvim drugim prostorima, dakle ne o ovom o čemu govorimo, nastale i mrtvačnice koje nisu mogle dobiti odobrenje, da ne kažem da su one legalne. Da bi se one uopće mogli legalizirati i da bi se to moglo napraviti je izmijenjen zakon. Interes je bio zapravo sa naselja, odnosno mjesta gdje je stanovništvo više vjeroispovijesti. Ali ono što morate znati, dakle, evo i uvijek ja koristim primjer Mirogoja, na Mirogoju i mrtvačnica na Starom Mirogoju izvan granice groblja. Gospodine Kovač, slažete li se s ovime što ćete sada učiniti? Da, ja se slažem s ovime, međutim ono što je malo poznato to je da je grad Jastrebarsko u veljači 2010. godine upravo u svrhu procjene najbolje lokacije za mrtvačnicu u Gorici Svetojanskoj naručio jednu studiju i SWOT analizu od Arhitektonskog instituta Sveučilišta u Zagrebu. Tom analizom i tom studijom obuhvaćeno je 6 potencijalnih mjesta na kojima bi grad Jastrebarsko gradio mrtvačnicu. Od tih 6 mjesta 3 su smatrana pogodnim za izgradnju, a od ta 3 ovo mjesto na koje se sada mrtvačnica gradi je proglašeno najlošijim mjestom. Prema tome, ako uzmemo u obzir da je struka rekla da to nije pogodno mjesto za mrtvačnicu, ako uzmemo u obzir da je Zagrebačka nadbiskupija protiv izgradnje mrtvačnice jer jedan od njihovih navoda da se to protivi višestoljetnoj tradiciji crkve u Hrvatskoj i osim toga protivljenje dijela stanovnika da se mrtvačnica gradi na glavnom gradskom trgu, to su znači glavni razlozi zbog kojih mi smatramo da ta lokacija nije primjerena. Spomenuli ste i ministra da se njemu na ovaj način pogoduje. Zašto bi se njemu pogodovalo izgradnjom mrtvačnice na trgu? Njemu bi se pogodovalo zato jer je to projekt koji je gospodin Zmajlović pokrenuo nakon 2
nakon zapravo 18 godina, jer prvi puta je tu mrtvačnicu pokušao izgraditi HDZ koji je tada bio na vlasti u Jastrebarskom 1994. godine i upravo iz svih razloga koji su zapravo i danas još uvijek prisutni, građevinska dozvola im je ukinuta. To znači oni su isto počeli graditi mrtvačnicu na glavnom mjesnom trgu i nisu uspjeli. Danas to ponovo pokušava i ova aktualna vlast na čelu sa SDP-om. Gospodina Zmajlovića nema da čujemo njegovu stranu priče, no ono što me zanima, evo još pri kraju, ima li ova mrtvačnica sve potrebne papire za izgradnju? Dakle, ova mrtvačnica je planirana prostornim planom. Na prostorni plan su dali suglasnost svi, pa i konzervatori. Jednako tako ima i građevinsku dozvolu koja je potrebna, odnosno potvrdu na glavni projekt koja je potrebna kao akt temeljem kojeg se može graditi. Dakle, od prostornog plana pa do akta temeljem kojeg se može graditi se ona sve potrebne dokumentaciju ima uz suglasnost svih tijela koji sudjeluju u tim postupcima. Gospodine Kovač, evo još samo na kraju, što ćete učiniti? Mrtvačnica se gradi, povlači se već nekoliko mjeseci ova priča po medijima. Tako je, mi ćemo učiniti sve što ćemo moći da se poštuju zakoni u ovoj zemlji, s obzirom da lokacijska dozvola koja je izdana bila je poništena i zatim je poništeno poništenje lokacijske dozvole. Isto tako, veliki je problem protupožarne zaštite tog kraja jer je gradilište zagradilo ulaz vatrogasnim vozilima u garažu doma. Prema tome, već 2,5 mjeseca gotovo postoji opasnost da ukoliko dođe do požara u Gorici Svetojanskoj ili okolnim mjestima, vatrogasno vozilo neće moći intervenirati zbog toga što mu gradilište smeta. Gradilište se nalazi na 2 metra od vrata garaže vatrogasnog doma. Pratit ćemo i dalje ovu temu. Hvala vam za sada što ste bili gosti Hrvatske uživo. U Hrvatskoj očito ni mrtvi nemaju mira. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Hvala vam. Katastrofalna godina za voćare. Nakon što je proljetos mnogima mraz gotovo opustošio voćnjake. To kao da nije bilo dovoljno, pa je urod ponegdje dodatno smanjila tuča, a na kraju je sve začinila